Znači, ja neću previše duljiti. Zapravo, namjera mi je bila dati kratki uvod, ne toliko referirajući se na problematiku urbane transformacije, za koju mislim da je jako dobro popraćena u filmu. Spomenut ću u svakom slučaju, ali mislim da bi, da bi bilo možda korisnije referirati se na još par točaka za koje mislim da su bitne ovoga u pokušaju, zapravo ne bih rekla da u potpunom razumijevanju, ali pokušaju da mi makar koji gledamo sa strane probamo shvatiti o čem se sad, što se trenutno događa u Turskoj. Sutra će biti već 7 dana od kako je eskalirao, ali prosvjed počinje 27.5. U Istanbulu u parku Gezi, koji je u centru grada, dakle pored taksima glavnog trga, gdje se zapravo planira jedan projekt koji također spada u ove projekte urbanog restrukturiranja. 27.5. je organizirana skupina građana, mahom aktivista, znači aktivista prava za grad, ekologa, arhitekata, urbanista, lijevo orijentiranih studenata i političara, okupila se oko inicijative da spriječi sječu drveća u parku, koja je zapravo trebala označiti početak restrukturiranja, odnosno početak izgradnje te topču barake. Topču kšlas ili topču baraka je taj projekt koji nije projekt grada, već je projekt baš premijera Erdoana i još jednog investitora privatno koji nije poznat još uvijek. Znači, radi se o projektu koji bi tu jedinu zelenu zonu koja je preostala u centru grada, dakle taj park, preinačio u shopping centar, svima poznata ova referenca na Zagreb, podzemnu garažu i izlazne rampe koje bi vodile na ostale prometnice. To, ne znam ako ste bili u Istanbulu, znači to radi se o trgu koji je jako zakrčen i to je prometno čvorište, dakle tu prolaze i auti i tramvaji i pješaci. I taj projekt bi naprosto značio samo još dodatni prometni čep. Znači u prostoru koji je onako već prometno začepljen. Dakle, prosvjednici su par dana kampirali, skupljali su se u parku, organizirali su sadržaje, organizirali su programe i organizirali su noćne smjene. Dakle, dežurali su u parku, a policija ih je svaku noć tjerala suzavcem, točnije pred jutro bi policija došla i onda bi ih otjerala suzavcem i zapala te šatore. I tako su se oni par dana vraćali, znači ujutro popodne bi se ponovo vratili i postavili sve tamo što je inače bilo. Ali, dakle, 31.5. ti prosvjedi su eskalirali. Prvo, dakle, u centru Istanbula, dakle, uzevši taj cijeli taksim u obzir i Istiklal aveniju koja se pruža od taksima. I da bi, dakle, nakon 7 dana, što je već sutra, ti prosvjedi se proširili na 67 gradova, i ključići kurdske gradove na istoku. Prosvjednici govore da u principu više se ne radi o prosvjedu koji želi obraniti tu posljednju zelenu zonu u Istanbulu, već da se naprosto radi o narodnom ustavku koji je većinom usmjeren na borbu protiv političke represije. I ovo je još samo jedna stvar vezana uz taj projekt Topču barake. Znači, 31.5. ili koji dan, možda 30. nisam sigurna, Upravni sud u Istanbulu je službeno suspendirao odluku o implementaciji tog projekta. A nakon što su prosvjedi započeli i nakon što su se građani Istanbula
ovoga pridružili. Erdogan je izjavio da, dakle, činite što vas je volja, mi smo svoju odluku donijeli. Nakon par dana, kad je vidio u što se to pretvorilo, ovoga, dao je izjavu da oni će zapravo odustati od gradnje tog projekta. Međutim, ljudi su odlučili ostati na ulicama. Jučer, odnosno danas, je, kako već par dana na poslovnom putu u Magrebu, rekao tamošnjim novinarima da zapravo ne dolazi u obzir da će se projekt ipak izgraditi. Danas se vraća u Istanbul i zapravo očekuje se kaos ovoga, upravo zbog te izjave. Premda je ona, kao što sam rekla, sad nekako i možda u nekom ono, drugom planu, odnosu na ovo što se događa. Ono što je zapravo dovelo do tih prosvjeda u cijeloj zemlji jesu politike urbane transformacije i politike daljnjeg produbljivanja socioekonomskih nejednakosti te poluperiferne zemlje, kao i politička represija. Znači, pravda, odnosno stranka Pravda i razvoj, Erdoganova stranka, AKP, je u posljednjem desetljeću koliko je na vlasti izdala niz pravnih regulativa vezanih uz projekte urbane obnove Istanbula i ostalih većih gradova Turske. Te su regulative poslužile kao legalno pokriće državnim agencijama TOKI, znači Agencija za stambeno planiranje koju ste vidjeli u filmu, i Agencija za privatizaciju koji su, znači, pomoću tih regulativa u principu zadobili dominantnu ulogu nad privatizacijom i komodifikacijom javnog zemljišta. Ono što je bitnije je da zapravo se stvara u cijeloj Turskoj, pogotovo u tim većim gradovima koji su više milijunski, stvara se novi režim koji niče iz tih devastacija Gecekondusa. Znači, to su ta naselja koji su migranti radili 80-ih kad su dolazili u Tursku. Što, dakle, otvara prostor spekulacije tržišta nekretninama, gentrifikacije koja metastazira na uštrb radničke sirotinje. To se dobro vidjelo u filmu. U filmu je također spomenuti taj istambulski kvart Sulukule, koji se nalazi u distriktu Fatih. To je historijska jezgra grada. Taj kvart je bio pretežno nastanjen Romima i to više od stotinja godina. I tu je zapravo AKP za Istanbul, koji je trebao biti europski grad kulture 2010. počistio doslovce ovoga sve te Gecekonduse. To je započelo 2008. da bi se na kraju nakon 2-3 godine završilo. Dakle, završilo je tako da je 3400 Roma bilo prisiljeno prodati svoje kuće za 175 funti po metru kvadratnom tom javnom privatnom partnerstvu AKP-a i investitorima, da bi, dakle, oni sagradili nove stambene prostore u osmanskom stilu, čija se cijena sad kreće od 1224 do 1573 funte po kvadratnom metru. Dakle, to je više od 10 puta ovoga, deserostruko ovoga veća cijena. I ono što je, dakle, problem kod tih, kod urbanog restrukturiranja, da se ono upravo radi na način da onemogućava stanovništvo koje tamo živi dugi niz godina da se zapravo nakon što se jednom sagrade te nove zgrade vrati, jer ne može priuštiti rente. Sličan primjer je i recentno uništanje Tarlabaše, koja se nije spomenula. Dakle, taj kvart je interesantan jer je on udaljen svega par minuta hoda od taksima i stanovništvo čine niz godina pretežno anatolijski migranti koji su tamo dolazili uslijed implementacije Maršalova plana 50-ih i koji su naseljivali kuće istambulskih Grka koji su, dakle, selili u Grčku. Ti su ljudi u principu sagradili Istanbul. Dakle, to je bila, migranti su bili nova radnička klasa ovoga koja je izgradila grad. Znači, sad se zapravo tamo događa to da je kvart u potpunosti opustošen. Oni su makli sve te ljude, ne znam kamo. Jedni od njih su, kak je pitanje zemljišta podosta ono, arbitrarno određeno,
nasljeđuje nekakve zakone još iz Osmanskog carstva. Znači, jedan dio koji je mogao priuštiti rentu, ti su ostali, to su u principu i vlasnici ovoga tih stanova, dok ostatak, to je većina, dakle, nije više mogla ovoga priuštiti rente. Da ne bi samo spomenuli Istanbul, reći ću samo za Izmir, dakle, treći najveći grad u Turskoj i najveća morska luka. Izmiru se planiraju isto tako projekti urbane transformacije grada koji će se zvati Treći Izmir, ovoga, pri čemu investicije iznose 20 milijardi dolara. To podrazumijeva relokaciju starih zgrada industrije, dakle, iz centra na periferiju. U zamjenu, naravno, za komercijalne sadržaje i turističke komplekse. Također izmijenit će cijelu obalu, dakle, napravit će ovoga nekakve marine i hotele. I dakle, tu su uključene sve glavne građevinsko-poduzetničke grupacije, banke u privatnom vlasništvu i državne institucije kao ovoga turske željeznice. Izmir je isto interesantan investitorima zbog niskih cijena nekretnina i zemljišta koje generiraju ogroman profit, baš kao Istanbul. Htjela bih spomenuti neke brojke, jer mislim da su interesantne za kontekst ovoga tih procesa urbanih promjena, odnosno obnova i transformacija. Znači, priljevi stranog kapitala u Turskoj su podigli godišnju stopu rasta na 5%, pri čemu je Turska uspjela otplatiti sve dugove MMF-a i sad mu navodno nudi 5 milijardi dolara pomoći za mjere štednje. U principu, kratkoročni učinci neoliberalizacije Turske rezultirali su malenim padom u trendu siromaštva i fluktuacijama u Gini koeficijentu, ali treba reći da zapravo AKP samo koristi postojeći ovoga val neoliberalizacije kojeg je turska administracija počela implementirati još 80-ih. Privatizacijom se godišnje uprihodilo 300 milijuna dolara prije 2003. godine, a u trogodišnjem mandatu AKP ta je brojka porasla na 6 milijardi dolara. Znači, sve što je ostalo od države u razvoju ili je privatizirano ili stavljeno na bubanj. To se odnosi na mostove. Tu se spominjao ovoga treći most na Bosporu. Znači, na mostove, na duhansku proizvodnju, elektrane i banke u državnom vlasništvu. Dakle, taj model rasta Turske, posljedice su jasne. Dakle, industrijska i poljoprivredna proizvodnja opada. Broj zaposlenih u javnom sektoru isto u padu. Raste broj sezonskih prekarnih radnika. I broj zaposlenih je u porastu, naročito mladih. Ja sam našla da Turski zavod za statistiku navodi brojku 20 nezaposlenih mladih u drugom mjesecu 2013. Što se tiče znači strukture prosvjednika, u principu ne bune se samo srednja klasa i viša srednja klasa kako su to neki mediji prenosili. Prosvjedi treba, mislim, analiza primijenjena na Istanbul. Znači, prosvjedi se šire u radničkim kvartovima Gazi, Okmejdanu i Umranije, koja se nalazi kvart na azijskoj strani, gdje se zapravo pridružuju nezaposleni radnici i radnice, mladež, sindikati i ljevičarske grupe, koji su u tim kvartovima gotovo u svakodnevnom sukobu sa policijom. Također, prije dva dana pozvalo se na generalni štrajk i jedna centrala, znači četvrta najveća centrala radnika u javnom sektoru je odazvala se na generalni štrajk i štrajka upravo drugi dan. Znači, prema riječima tih prosvjednika s kojima sam ja kontaktirala, osnovna motivacija i razlog izlaska na ulice su zapravo najviše AKP-ove političke prilagodbe koje su osiguravane policijskom represijom, discipliniranjem i kontroliranjem sve opozicije, dakle kemalista, socijalista i kurda. Kroz zadnjih 10 godina AKP je natjerao skoro cijeli vojni vrh da da ostavke.
jako puno studenata, aktivista i novinara, pa čak i djece u zatvoru. Izvješće Platforme za solidarnost sa uhićenim studentima navodi da se u turskim zatvorima trenutno nalazi 771 student koji je optužen da širi ilegalne aktivnosti koje navodno spadaju zahtjevi za besplatnim obrazovanjem. Treba reći da se dakle sve optužbe koje se pripisuju ljudima koji završe ovoga u zatvorima su dosta ozbiljne jer se utvrđuju zakonom o terorizmu čija primjena izrazito arbitrarna. Prema izvješću Udruženja turskih novinara iz 2012. Turska je imala najveći broj novinara u zatvoru na svijetu. Također, u zadnje vrijeme, zadnjih godinu dana točnije, bilo je mnogo prosvjeda u Turskoj koji su bili upućeni Erdoganu i AKP-u radi turske politike u Siriji. I baš u zadnje vrijeme, zapravo prije koji tjedan, desio se incident u gradu Reyhanlı na granici sa Sirijom u kojoj je poginulo 43 civila, 140 ih je ranjeno. Pretpostavlja se da su zapravo Ameri testirali ovoga neko svoje oružje tamo. Tu su dakle, da ne treba zaboraviti, zapravo udare na sekularističku tradiciju. Tu su dakle pokušaj ustavnog kršenja ženskih reproduktivnih prava. Radi se o izradi novog zakona koji bi zabranio pobačaj i carski rez. Zatim, i ne samo u Turskoj, nego gotovo u svim zemljama u kojima Turska danas vidi priliku za investiranje. Znači, radi se i o zemljama Balkana koje su nekad bile pod Turskim carstvom, kao i o zemljama Centralne Azije. Turska diplomacija puno radi na tome da zapravo odašilje poruku ženama da bi trebale imati najmanje troje djece da bi ekonomija ostala, da bi ekonomija bila mlada i dinamična. Radi se također o zakonu o restrikciji prodaje alkohola. Donijeli su i zakon o zabrani nošenja ruža za stjuardese Turkish Airlinesa. I sad planiraju i također planiraju neki zakon o zabrani ljubljenja na cesti. Prije nego što treba dati nekakve odgovore, mislim da je važno postaviti nekakva pitanja. Znači, ključna pitanja bi bila ovoga, po mom sudu, zapravo ne zašto se ljudi bune, nego tko se sve buni, tko su ti ljudi, tko su te grupe ovoga na ulicama i u principu kako se taj narodni revolt može artikulirati uopće socioekonomske zahtjeve. Prosvjednici traže od Erdogana da istupi, traže vraćanje sloboda koje su oduzete, traži da daju ostavke svi koji su primjenjivali nasilne metode na prosvjednike i makar ovi što su u Istanbulu traže da se ukine zabrana prosvjednog okupljanja na taksimu u Istiklalu. Sigurno su vam pozvate brutalne demonstracije, odnosno ne demonstracije, nego proslave 1. maja u Istanbulu koji je donedavno, do koju godinu bio zabranjen i uvijek je bio krvav. I bitno je reći da zapravo ljudi tamo odbijaju povezivanje s Arapskim proljećem, prvenstveno zato što je Arapsko proljeće jedan kontradiktorni proces. Dakle, revolucija naroda, ono što je trebala biti revolucija naroda, odnosno političkog subjekta koji je trebao biti nositelj promjene, je kooptirana od strane islamsko orijentirane buržoazije sa snažnom američkom potporom, koja bi trebala zapravo implementirati, odnosno oponašati AKP model. Obično se ne izvještava kod nas o raznim prosvjedima koji se događaju u Turskoj, navodno ih imate bilja puno. A sad zanima me, što je drugačije sad s ovim? Da li se radi samo o strukturi prosvjeda, odnosno o onima koji sudjeluju u prosvjedu, da li se radi o zahtjevima? U čega je baš ovaj put to poprimio takve razmjere da se toliko o tome kod nas izvještava? I druga stvar možda, da li koji je potencijal ovih prosvjeda u smislu nekakve stvarne promjene, ili da li postoji neka politička opcija koja može
zamijeniti trenutnu stranku, jer to nisu kemalisti koji su, koliko mi je poznato, zapravo upravo i doveli do toga da se da Erdogan dođe na vlast po nepopularnosti, dakle vlast. Ok, da, zapravo nisu kemalisti doveli Erdogana na vlast, oni su davno izgubili vlast. Ovoga, ono što je njega dovelo na vlast je zapravo su bile svađe unutar te koalicije koja je bila ultranacionalistička. Što se tiče, da, zašto su zapravo prosvjedi naišli na toliki odaziv u medijima kod nas, jel? To si pitao. Pa mislim da su kao prvo interesantni ovoga, mislim ne su interesantni, nego mislim da veliku ulogu u ovoga igraju društvene mreže, dakle koje su zapravo, to su bili jedini kanali koji su zapravo mogli donekle prenijeti ono što se događa u Turskoj. Dakle, nijedna televizija nacionalna i ostali privatni programi Turske nisu uopće izvještavali o prosvjedima. Dakle, to je bilo par dana potpune ovoga šutnje. Sad je već poznata, već je u anale ušla, dakle, nacionalna televizija Turske u vrijeme najgorih prosvjeda, kad su doslovce svi bili na cestama. Dakle, u petak, 31.5. je prikazivala dokumentarac o pingvinima i to su sad, znači, to je sad velika sprdnja, svi se sprdaju s tim. Poprimio je, mislim da je poprimio tolike razmjere upravo zbog toga što je policija tjerala mirne prosvjednike i zato što, mislim, to je nekako prelilo kap, ali naravno vezano je uz represiju ovoga koja traje godinama. Dakle, svaki izlazak na ulice, znači prosvjed protiv ili prosvjed potpore za zatvorene novinare, nailazi na represiju i ono, policija može u trenutku, mislim, ako ovoga osjeti da je, eto tako, neko sumnjiv, može ga samo pokupiti i odvesti. Znači, ljudi u pritvoru znaju biti po 2 godine. Nisu zatvoreni, nego čekaju u pritvoru suđenja. Tako da mislim da ovoga, znači svi, mislim, ne mislim zapravo da mediji ovdje puno izvještavaju o Turskoj. Uopće ne mislim to. Mislim, gledala sam danas Jutarnji, ima svega ono jedna vijest dnevno. Tako da mislim da najviše ide ovoga po tim društvenim mrežama i nekakvim ono nevladinim medijima, nekim ne mainstream medijima. Da, pitao si koja politička opcija bi mogla zamijeniti AKP. Znači, meni se čini, a i tako ovoga govore ljudi koji žive u Turskoj, koji su naravno više upoznati s tim, da je JHP trenutno preslab, znači AKP je napravio dobar posao ovoga u razbijanju onoga što je bila najveća snaga JHP-a, a to je povezano sa vojskom. Tako da JHP nema potporu i slabo kotira u principu u narodu. Mislim, to je najveća stranka, druga politička stranka u Turskoj. Ali trenutno su preslabi da bi zamijenili AKP. Ono što je još ovoga tragičnije je to da ako bi, što vjerojatno se neće desiti, ali recimo da Erdogan istupi, to ta odluka bi se vjerojatno donijela unutar AKP-a koji sam podijelen u 2 frakcije. Tako da bi ovoga jedna struja sigurno njega smijenila i nastavila raditi ovoga, jel, iste stvari, samo na praveći ustupak zapravo ljudima, znači dajući nekakve mrvice da se ljudi zadovolje, odnosno da se ako ništa povuku sa ulica za neko vrijeme. Ne. S treće strane, treća stranka je Demokratska partija, znači to je stranka kurdsko-socijalistička koalicija, koja, znači, čiji jedan dio koja trenutno vodi pregovore s AKP-om vezano uz kurdsko pitanje, uz mirovne pregovore. Tako da je pitanje ovoga koliko je sad njima u interesu da zapravo se dese veliki potres unutar AKP-a. Jer upravo to im je jedna od
jedna od nada da bi se tu nešto moglo riješiti. Tako da, eto, nije baš situacija ovoga. Da. Znači, problemi su već jedan dan kutra, 600 prosjeka po cijeloj zemlji, krvave situacije, ne samo protiv parka, nego protiv pokušaja uvođenja šerijata, svih ludosti koje je više imala ne skriva da žele napraviti u svojom tačkom mandatu. Vojsci su svedene za ruke, znači ne može se niti doći do nekog državnog udara, pa vraćanje ono godine 70-ih ili ne znam čemu. Uopće, šta se može dogoditi u Turskom? Sigurno neće ustupiti s vlasti. Ljudi se sigurno, nadam se da se neće smiriti, jer inače sve ovo pada u vodu što uopće jesu na cestama. Šta misliš, šta će se dogoditi? Pa, mislim, kao što sam rekla, vjerojatno bi se desio prije nekih potres unutar AKP-a i toga da se stranka razdijeli i ono možda reformira u smislu da, ok, makli smo Erdoana i sad ćemo imati puno umjereniju opciju. Mislim da neće ovo dugo potrajati, vjerujem da ne može dugo potrajati u ovakvom intenzitetu jer će se iscrpiti. Znači, ovo je zbilja bunt koji je ponegdje organiziran. Znači, sad smo vidjeli da zapravo prvi veći iskorak ka organiziranju su napravili sindikati koji su se uključili u generalni štrajk. Tako da ima nekih ono pozitivnih pomaka, ali mislim da će se iscrpiti. Sad je pitanje ovoga. Pitanje je kad, ja ne mogu to prognozirati jer nisam prognostičar i da, mislim da je to malo beyond my comprehension, kako se tiče, kaže. Što je sa vanparlamentarnim političkim snagama? Dakle, spomenula si sindikata, osim njih, da li ima nešto drugo i dakle, koja bi bila recimo najveća snaga na nekoj vanparlamentarnoj sceni, da li su to sindikati? Mislim da je tu malo situacija isto nije baš ovoga povoljna. Znači, postoji jako puno ljevičarskih grupa i grupacija koje jesu organizirane, najčešće u kvartovima, ali mimo toga mislim da imaju slabe povezanosti i sa drugim ljevičarskim grupama i sa ljudima. Tako da ovoga u nekom periodu, mislim sad vrlo kratkom periodu, ne vjerujem da se tu išta može napraviti, ali mislim da je ovaj revolt zapravo njima na neki način bi trebao biti ovoga referenca na koji će moći izgraditi nekakvu platformu. I ja mislim da bi tu trebali dakle pokušati osnažiti veze sa svima onima s kojima bi inače trebali biti u vezi. I s kojima bi trebali surađivati. Tako da je to je sad za vidjeti. Ne znam, to je jako kompleksna tema i mislim, ne bi rekla da je baš ovoga poznajem. Mislim, ljevica je bila, kao i Kurdi, već desetljećima ugnjetavana. Znači, u najvećem zamahu 60-ih, 70-ih godina desila su se dva državna udara. Tako da to je sigurno i mislim problem. Ovdje je već održano nekoliko prosvjeda podrške turskim aktivistima, kao što znate, mislim da je sutra u 6:01, ako se ne varam. Tako da eto, možete se odazvati i iskazati solidarnost sa turskim aktivistima sutra u 6:00. Gdje? Ispred turske ambasade, čini mi se u Masarykovi. E, apropo toga, to se vjerujem. Kako sam to izražavao kao podršku kurskim aktivistima, kako je stanje nekog vani u Evropi? Pa svi... Poznatočno znamo da postoje jako puno tih emigranata koji žive na nedjeljstvo u ovom kraju. Da, prosvjedi su ono, održavaju se svih ovih 7 dana, pogotovo u zemljama koje imaju veliku populaciju tursku i kurdsku. Iz svih zemalja stiže potpora. Tako, ja. Koje se tu neki prosvjedi? E, to ne znam. ne znam. Ne. E, nima kao nekih brojeva koliko ljudi je? Mislim, 7 gradova.
Nema nikakve, mislim, ja nisam naišla ni na kakvu procjenu, ali za sad je troje službeno, dakle troje službeno mrtvo, više od 4000 ja mislim da je ozlijeđeno. Neki od njih su ozbiljno ozlijeđeni, dakle teško, i 10 ljudi je izgubilo oko službeno, ne. Tako da su to bilance koje su ono u zadnjih 5 dana, samo u zadnjih 5 dana prosvjeda. Koliko ljudi je na ulici? Ne, nisam to uspjela. Znači, mislim, uopće teško išta saznati izvan Istanbula, on se naravno najviše prati. I Ankara, koja je sad baš jako zaglibila ono ozbiljne prosvjede. I dakle, ali mislim, 67 gradova ljudi se skupljaju, tako da, mislim, Turska ima 75 skoro milijuna stanovnika. Mislim da su ovo stvarno velike brojke, ne, ali za točnu procjenu ne znam. Kaži. Kaži ti gradovi. Jesu stvarno povezani s socijalnim mrežama ti prosvjedi, ili isto mi ljudi idu između gradova i organiziraju se? To je super pitanje. Ne znam to i nisam tome razmišljala, ali mislim da se sigurno ovoga jedan dio je se odnosi na ljude koji su povezani već i onako. Mislim, to su sigurno studenti i ono aktivisti. Ali mislim da većina ovoga je potaknuta slikama i scenama nasilja koje je zapravo sve pošlo iz Istanbula. Ali da opet ne govorim, svim gradovima jest, pogotovo ovim više milijunskim, jest zajedničko ovoga da se učestalo događaju prosvjedi koji izgleda upravo ovako. Znači, policija izađe i koristi sva moguća sredstva da suzbije ovoga otpor. Samo što se to sad ovaj put nije desilo jer je eskaliralo, da. Da, zar nisu inače zapravo i nasilniti to policijsko gušenje tih prosvjeda, koliko sam čitio, inače bude čak i više mrtvih nego što je sada. Pa ne znam, ono, zbog čega je sad... Znam, jasno mi da imam da je nasilje eskalirali, da se policija tu dosta trudi, ali čini mi se da sam inače čitao da je bilo više nastradalih, više mrtvih. Pa zbog čega je to sad tako? I spomenula si vojsku, ako može razjasniti koja je uloga bila vojske. Čini mi se da je tu bilo u početku, da je upravo vojska osigurala na neki način da se omoguće ovi prosvjedi i da se suprotstavila policiji. Mislim da vojska nije ovoga... Nije imala veze pretjerano s tim, kažem da vrh je potpuno ovoga nestao, taj stari vojni vrh. Zapravo solidarizirali su se vojnici. Znači, solidarizirali su se vojnici pojedinačno, ne u grupama, ne službeno. Ovoga, znači, davali su ljudima gas maske, davali su lijekove za oštećenja nastala od suzavaca. Čak jedan dio baze na istoku Turske je ovoga poslao podršku prosvjedima, ali vojska nema veću ulogu od toga, kako mi se čini. I ne, to nije situacija kao sa Egiptom. Mislim, vojska više nema takvu ulogu u Turskoj kao što je u Egiptu imala.